Tema ovoga videa je pretraživanje tablice po poopćenom kriteriju. U bazama podataka memorira se veća količina podataka. I u našoj bazi knjižnica imamo memorirano dosta knjiga. Zamislimo situaciju da dolazi stranka i pita imamo li neku knjigu čiji naslov znade stranka u knjižnici. Da ne bismo svaki puta gradili iznova upit, možemo ga dizajnirati i pospremiti. Stvaranje upita započinje u kartici Stvaranje, u grupi Upiti, kliknut ću na Dizajn upita. Upit ću izgraditi po tablici knjige, dodajem, zatvaram dijaloški okvir, proširit ću dijaloški okvir i postaviti kriterije. Kriterij je postavljen na naslov knjige. Radit ćemo pretraživanje po naslovu. Dvokliknut ću. A operator koji ću koristiti je operator like. Kriterij je poopćen i vrijedit će za bilo koju knjigu, a taj poopćeni kriterij definirat ću uglatim zagradama, Alt-Gr, slovo F, i u ovaj prazan prostor između uglatih zagrada mogu umetnuti komentar. Na primjer, upiši naslov knjige. Dvotočka, zatvaram uglatu zagradu i kriterij je izgrađen. Mogu proširiti polje tako da vidim cijelu poruku, odnosno kriterij. Uz naslov mogu ugraditi i broj primjeraka knjige, prezime autora, ime autora, izdavača i možda godinu izdanja. Predstoji pokretanje upita u kartici Dizajn, grupi Rezultati, kliknut ću na naredbu Pokreni i Access čeka da upišemo naslov knjige. Na primjer, zanima me ima li u knjižnici knjiga Kiklop. Potvrđujem su u redu. I rezultat upita je ovdje. Dakle, imamo jedan primjerak knjige, ime autora, ime izdavača i godinu izdanja. Želimo li pospremiti taj upit i sačuvati ga i za neke sljedeće zahtjeve stranaka, to ćemo učiniti tako da desno kliknemo na ime upita, spremi, promijenit ću ime upita, na primjer, traži knjigu, u redu, i naziv upita pojavio se s lijeve strane u navigacijskom oknu. Zatvaram upit, dolazi do neka druga stranka, pita postoji li neka knjiga u knjižnici, sad ću samo dvokliknuti na ime upita i upisati naslov. Na primjer, pita ima li knjige Sloboda. Potvrđuje da u knjižnici postoje dva primjerka i navodi se u rezultatu upita autor, izdavač i godina izdanja.